kojoj mi svjedočimo, ova vlada, ova administracija radi sve na tom tragu, stoga smo upravo iznjedrili slogan naše reforme, naš slogan, slogan rada ove zdravstvene administracije, a to je da je zdravlje prvo. Zdravlje doista moramo staviti na prvo mjesto, ono je iznimno krhko i svako od nas u bilo kojem trenutku može ga izgubiti. Postoje oni elementi na koje ne možemo utjecati, međutim postoje brojni elementi, mi ih zovemo faktorima rizika, na koje možemo i moramo utjecati. Iz ovog slogana nadalje stoji čitav niz reformskih koraka i strateških projekata koji su usmjereni ka očuvanju zdravlja nacije i zdravlja pojedinaca. To je iznimno važno. I veseli me što sada, nakon nešto više od godinu dana, smo ponovno na istom mjestu jer smo 11. studenog 2022. godine na ovom istom prostoru predstavljali našu reformu. Ima u medijskom prostoru oni koji još uvijek dvoje da li ona je zaživjela ili nije. Ja bih im poručio da se malo bolje informiraju, da sagledaju sve ono što je u međuvremenu učinjeno, uključujući i donošenje novih izmjena i dopuna zakona o zdravstvenoj zaštiti, zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju i brojnih drugih elemenata koji su više nego vidljivi. Moj dan je jutros počeo čitanjem članka na određenom portalu koji je i danas pokazao opravdanost investicije u brze brodice pomorske hitne medicinske službe, jer su jučer u tijeku dana bile dvije intervencije sa otoka Brača i mislim da u roku od svega 10 minuta bolesnici su bili prevezeni od Supetra do Bola. Ako ništa drugo, to je jedan od pokazatelja reformi. Nadam se uskoro i drugim iskoracima. Ono zbog čega smo danas tu, jer vam želim predstaviti preventivne zdravstvene preglede nakon provođenja pilot projekta, to je ono što smo vam 17. ožujka ove godine u Ministarstvu zdravstva na predstavljanju pilot projekta preventivnih zdravstvenih pregleda i obećali. Dakle, struka, odnosno kolega Benjak, kao voditelj radne skupine, prezentirat će vam rezultate provođenja pilot projekta koji su nam ujedno poslužili za implementaciju tog pilot projekta na nacionalnoj razini. Dakle, ono što očekujemo, očekujemo u prvom kvartalu sljedeće godine početak nacionalne provedbe preventivnih zdravstvenih pregleda. To je ono što je iznimno bitno, jer se zdravstveni sustav obraća direktno građanima, poziva ih i nudi im šansu, nudi im mogućnost da budu zdravi i dugovječniji. To je zadatak zdravstvenog sustava i to mi radimo. Naravno da za razumijevanje potrebno dvoje. Stoga upravo i ova preskonferencija i određena medijska kampanja koja će biti usmjerena na podizanje svijesti naših građana o potrebi brige za vlastito zdravlje. Na taj način mogu se spriječiti i odgoditi nastanak mnogih kroničnih, nezaraznih, tumorskih bolesti, mogu se sačuvati mnogi životi naših građana i u konačnici može se podignuti nivo zdravlja naše nacije, što nam je u konačnici i cilj.